Njemačka tvrtka Kono nakon registracije u Hrvatskoj odlučila se za otvaranje podružnica i to u Osijeku i Zagrebu. Riječ je o tvrtki koja je prije 4 godine započela s radom kao start-up koji svojim klijentima nudi gotove Internet of Things proizvode, ali i druga rješenja skrojena prema njihovoj mjeri. Odnosno, razvija certificirani softver i hardver, prvenstveno povezive senzore te aktivno istražuje nove ultra low power tehnologije. Mi radimo elektroniku, softver i cloud sisteme za spojene sustave, uglavnom elektroniku na bazi Bluetooth Low Energy BLE5 i Narrowband IoT. I za Narrowband IoT smo čak bili prvi komercijalni korisnik u Republici Hrvatskoj, zašto je i razlog što smo došli vam. Lista njihovih klijenata uključuje niz međunarodnih kompanija kao što su Vodafone, Telekom, SAP, Bosch i Siemens, te čitav niz srednjih i malih tvrtki i fakulteta diljem Europe i Sjeverne Amerike. U Hrvatskoj Kono posluje zato što su u međunarodnoj konkurenciji outsourcing partnera domaće tvrtke najbolje zadovoljile kvalitetom svojih proizvoda i usluga. Ljudi su mi najvažniji, ljudi su mi glavne resurse i kvaliteta komunikacije, kvaliteta proizvoda, ljudi su na vrijeme, znači sve štima. I zato smo bili spremni proći kroz tu birokraciju koja je ispakla, to je istina. Znači naspram njemačke birokracije za koju Njemci misle da je kompleksna, je hrvatska birokracija baš puno teža. Ali prošli smo kroz to sve. Imamo i zadnji list, imamo NKD za statistiku, imamo sve to smo prošli, imamo sve pečate i štambilje koji su potrebni, tako da smo to sredili. Jedan od motiva je novim zaposlenicima ponuditi obećavajuću perspektivu u Hrvatskoj, te na taj način pomoći u zaustavljanju iseljavanja mladih i obrazovanih ljudi. Kratkoročan cilj Kona jest zaposliti 10-ak suradnika u Zagrebu i 5 u Osijeku.